Startala je utrka, Stah, Miška Delibašić, Herman Perman, Galo, Stršek, Lazić, Ligeti, Peko i Out of Competition izvan konkurencije sa brojem 22, Patrik Pivarski, koji čini se odmah zauzeo to prvo mjesto. Idemo ja, pljesak, dobrodošlice, odmah ovdje kreću žestoko, pratit ćemo prolaze na kilometrima, ovdje čini se Pivarski za konkurencije vodi, ali ovdje je Peko, čini se na drugom mjestu i treći za Sloveniju, ovdje najbolji slovenski hodač je Strmšek sa brojem 202. Evo, to su nam prva tri hodača u ovom trenutku, pa ćemo naravno pratiti i ostale hodače ovdje. Počinju nam malo i tehničke discipline, sada ćemo već imati puno zbivanja ovdje, tako da nećemo recimo žensko koplje moći jednako pratiti kao muško. Semafori bi trebali raditi, live rezultati bi trebali raditi, tako da se ono što ovdje nam promakne, vi možete naravno ispratiti. Tri startni broj, kadetska prvakinja Hrvatske, također prva godina kadetkinja 2010. A ovdje čekamo prvi prolaz, bit će to nešto iznad 4.30, dakle ritam negdje za 13.40. Na kraju ovdje ide vodeći David Ligeti, prolazi prvi kilometar 4.39. Odmah tu prolazi i Patrik Pivarski sa brojem 22 za iza konkurencije za Hrvatsku na 4.46, a tamo idu i naša dva hodača i najbolji slovenski hodač, to je sada borba za bodove, praktično je to drugo i treće mjesto, broj 9 je Luka Delibašić, mlađi kadet, a broj 10 je iza njega Josip Pernar sa brojem 21 i slovenski hodač sa brojem 202, najstrmšek. Evo ovdje polako vidimo da nam bacačice kugle dolaze na svoja borilišta, ima će tamo svakako biti veselo. Isto tako, obzirom da nam kugla počinje u 13 sati, a tad nam počinje 300 prepone za žene, zamolit ćemo opet da nam 5 minuta prije budu spremne kuglašice, pa nakon toga bi onda predstavili prepone. Znači u 12.55 da budu spremne kuglašice, ako trebaju poslije toga još koji hitac izbacati, naravno ponovno u dogovoru sa sucima, neka tako i bude. Sa brojem 230, vi ste skočila Neja Predanić iz Slovenije, visina 140, sad čini se ide sa brojem 38, Nina Dražin, pobjednica kupa i ekipnog u visu, inače vidjet ćemo kasnije još prije. Odličnom rezultatu, nego čini se i odličnom plasmanu. 16.05, on ima drugi rezultat sezone za Pivarskog, makar Pivarski je kadet, dvije godine stariji i Pivarski evo sad upravo ulazi u posljednja dva kruga, a sada ćemo vidjeti i Delibašića, to je već značajna prednost, međutim treba odhodati još dva kruga i za njim u lov su krenuli i Miška i Herman, dvojac iz Češke. Idemo malo Delibašića ovdje pozdraviti jednom porcijom aplausa, odlično se drži, čini se da ovdje ide prema svojem najboljem rezultatu. Ovdje vidite polako i motkašice i motkaše kako dolaze, oni će zajedno svakako 13 sati i 30 minuta. I na Dražin tamo, 145, prvi pokušaj, skokovi iz žene. I Dražin i drugi put uvjerljivo, ideva podrška, još dva kruga za Delibašića, on drži drugo mjesto, to je veliki 9 bodova trenutno. Ali tamo se i Pernar ne da, Pernar isto drži odličan ritam, tako da evo nadamo se samo da će on izdržati do kraja. Tamo u bacanju koplja ponovno jedan hitač Lina Filipović, ovo je sada dalji hitač od onoga što smo vidili u prvoj seriji, a spomenuli smo Dražin sa 145. A već ranije Marijeta Blatnjak-Kuće se preskakala i 140-145. A Ligeti je u posljednji 400 metara. David Ligeti, evo, prešao je sada Pernar koji ima još dva kruga, odlična pozicija za Pernar, ali Ligeti lovi ovaj češki dvojac. Teško da će možda uspjeti uloviti i Delibašića koji se bori za svoj najbolji plasman, ispred njega je mađarski
hodač kojeg bi mogao Delibašić možda ide rudati, tu su i slovenski hodači Strmšek i Lazić i Aleksej. U međuvremenu vidjeli smo tamo Lina Filipović 41-33, sada je ona skočila ovdje na treće mjesto, to je sada već puno bliže njezinom osobnom rekordu 42-64, tako da evo Trogrbić Filipović drugo, treće mjesto, možemo reći da napada i ovdje Grabovsku koja naravno ima najbolji rezultat, ali vidjet ćemo kako se ona snalazi po kiši. Sa brojem 265 je Tomas Stah, drugi hodač Slovačke ovdje, iza njega je drugi hodač Slovenije, a sada oni će saznati koliko još krugova ima do kraja. Ovdje David Ligeti, jedan pljesak u posljednjih 100 metara, pobjednik iz Mađarske sa brojem 130, hita ka cilju, he's winner number 130 from Hungary, 3000 race walking boys under 16, winner David Ligeti, 13:24. Unofficial time 13:24, 13:24, 62 Ligeti. A tamo je sada Delibašić ušao posljednji krug, kao što smo rekli Delibašić u utrci života ovdje. Vidjet ćemo koliko će na kraju biti, će tu puno čini mi se tih osobnih rekorda. Evo, 13:24:62, evo inače hrvatski rekord drži Bruno Rožman, 13:24:95 još iz 2016. Evo službene potvrde Ligeti, first play, 13:42:62 je official time, evo Ligeti, a ovo je Pernar koji će sada ući u posljednji krug za Hrvatsku, idemo podrška. A Pernar ulazi u posljednji krug, a rekao bi da Pivarski sada završava svoju utrku, on bi ovdje također mogao iza svojeg najboljeg rezultata. 14:56 ove godine je hodao Pivarski, ali na kupu je bio blizu onog rekorda, sada ćemo vidjeti njegov rezultat, mogao bi ovo biti novi rezultat sezone za Pivarskog. A tamo malo po malo Delibašić je u posljednjih 200 metara ušao. Pivarski 14:26:90, evo poboljšao se i on za 30 sekundi, nešto slično kao i kod djevojaka na hodanju. A koliko će se tek poboljšati Delibašić i koliko će se poboljšati Pernar, oni imaju, kao što smo već rekli, 16:05 i 16:36. Evo, Delibašić sada ima još posljednjih 100 metara, idemo i pozdraviti njega pljeskom. On bi, evo, nesuzbeno trebao osvojiti drugo mjesto, vidite kako je Čeh, Herman i Miška koji su lovili Delibašića, koji su stari njega dvije godine, nisu uspjeli, čini se i Delibašić će donesti tih velikih 9 bodova za drugo mjesto, jer je Pivarski iza konkurencije. Evo ga, Delibašić završava, možemo ga pozdraviti jednim velikim pljeskom, odlična nastup ovdje, odlična porcija bodova ovdje za Hrvatsku, evo nakon toga dolaze osnovni natjecatelji, mi sada gledamo tamo, evo i Pernar ulazi u posljednjih 100 metara, on isto kao da je ubrzao sada ovaj posljednji krug, vidjet ćemo njegovo vrijeme. Herman je treći, nominalno treći, a Miška će ovdje doći na četvrto mjesto, jer je drugi Delibašić, mi gledamo poredak, ukupan poredak, računajući i Pivarsko koji je hodao za Hrvatsku izvan konkurencija, pljesak i mladom Josipu Pernaru, 2010. godište, 16:36 imao ove sezone Pernar, što je treći rezultat na tablicama. Vidjet ćemo semafor koliko će izbaciti. Za Pernara odlični nastup i za naše dečke u svakom slučaju. Evo, 15:36, Delibašić i on, evo, 30 minuta, 30 sekundi brže. Miška, prvi hodac Češki u cilju. Tamo je bacanje koplja u trećoj seriji. Skok u vis nam je na 150 cm. Još jedan podsjetnik, bacanje kugle da napravimo predstavljanje za 7 do 8 minuta. 150, prvi pokušaj, Marijeta Blatnjak, ostaće još dva pokušaja za Hrvatsku, prvakinja Hrvatske, za Sloveniju skače Predanić, drži druga skakačica Hrvatske.
Fazekašova za Slovačku, Takar za Mađarsku, za Češku, Nedorostova i Truhalova, Kjevešova i Kalina za Slovačku i Mađarsku, to su djevojke preko 170. Za sada idu prvi pokušaj, Pernar 16-26. 10 sekundi, poboljša rezultat Pernar. Stigli su i slovenski hodači, pogledajte borbu za 9. i 10. mjesto, odnosno 8. i 9. ali imamo tamo mađarskog predstavnika još. Slovenski hodač će ovdje biti ispred, to su Aleksej Lazić sa brojem 195 i Tomaš Galo za Slovačku. U međuvremenu Ema Trogove 39-20 je bio njezin hitac u ovoj trećoj seriji. Vidjet ćemo sada može li Lina Filipović krenuti još daljih od ovih 41-33. Što se tiče predstavljanja kugle, tako da možemo vidjeti ovdje sa naše pozicije, zamolit ćemo da kuglašice budu pozicionirane tamo gdje bi trebala biti smještena strunjača za motku, tako da ovdje sa spikerske kućice možemo vidjeti svaku od natjecateljica prije nego što počnemo s predstavljanjem. I pozdravit ćemo 10. u cilju, from Hungary, it's finished with 3000 race walking, bottom the peko.